Ja sam Željka Jelavić, imam 57 godina. Pa meni je 57 godina skroz ok. Da je možda zdravlje malo bolje, bilo bi mi draže, ali dobro sam sa svojim godinama. Dobro sam. Od 47. do danas zapravo nekako su se stvari počele slijegati, rekla bih. I da je to nekakav proces nekog zrenja. Čini mi se kao da sam počela malo više misliti o sebi i malo se više voljeti. To bih rekla da je u ovih 10 godina možda isplivalo kao meni dosta važno. Moja mama je jedna jako kreativna žena koja zapravo cijeli svoj život, tako ja to vidim, zapravo nije uspjela ostvariti pravu sebe. Mislim da je imala drugačije životne okolnosti da bi zacijelo bila u nekom teatru kao kostimografkinja. Jako je spretna sa raznim vrstama materijala, svačega se domišlja, ali okolnosti su zapravo bile takve da nekako nije uspjela to ispoljiti. Ona je od onih žena koje su po onom starom tiha voda brege dere. Ona nikad nije vikala, recimo ja to ne pamtim iz svog djetinjstva, nikada nije imala neke agresivne istupe. Čak se ne mogu sjetiti da je imala nekakvih epizoda kao što se recimo meni često zna dogoditi, onako da puknem. Dosta je to stoički nosila. U čemu smo slične, moja majka i ja? Pa ja mislim u onom dijelu davanja za druge i posvećenosti drugima i posvećenosti obitelji i toj nekoj upornosti, kako bih rekla. Moja mama nije nikad na velika zvona nešto davala, ali problem dok nije riješila, pokušavala je na razne načine i često je dolazila do nekih rješenja koja nisu bila očekivana ili uobičajena. Pa možda s njom dijelim recimo tu neku vrstu onako upornosti, bih rekla, za različite tipove problema i rješavanja njihovih. Pa mene je zapravo dosta oblikovalo to što sam bila dosta bliska sa mojom bakom, koja je bila jedna vrlo bistra žena britkog uma, koja je zapravo živjela život kao što su i mnoge žene u Dalmaciji, baš zato što su rođene kao žene, bile su im uskraćene mnoge mogućnosti koje recimo sinovi, odnosno muškarci imaju. Ona je voljela učiti, željela je biti poštarica, ali nisu joj omogućili da ide u školu i nekako to razgovori s njom, gledanje na njezin život, da zaista postoji ta jedna strukturna nepravda prema ženama. To je dosta utjecalo na mene. Danas kad pogledam, voljela bih da sam sa 18 godina bila manje opterećena što će drugi reći, kako će me drugi gledati, da sam više voljela ugoditi sebi, da sam manje vodila računa o tome da budem dobra djevojčica, da tako kažem, da sam si dala možda malo više oduška, jer ja sam ipak odgajana
poprilično u tom tradicionalnom kodu. Dakle, od načina na koji djevojčice trebaju sjediti, što se pristoji raditi djevojčicama i djevojkama, što ne, na različite načine, slušajući razgovore žena iz moje obitelji, promatrajući okolinu, to nam se upiše jako duboko u podsvijest. Tako da bih voljela da sam bila otvorenija prema sebi. To danas znam i da sam se od početka malo više voljela nego što se volim danas. Jel? Mislim, da sam se voljela na način da si dopustim i pogreške. Kad se osvrnem, onda mi se čini da je prilično zamorno, teško i zapravo za mene bilo, kako bih rekla, jako baš težak teret ispunjavati očekivanja drugih. Imam pravo biti nesretna, imam pravo pogriješiti, imam pravo pokušati više puta, do cilja se može doći na različite načine. Mislim da je danas u Hrvatskoj položaj žena lošiji nego što bih očekivala u 21. stoljeću. Mislim da je to jedno dominantno stajalište koje određuje žene primarno kroz njihove biološke i reproduktivne funkcije i to isticanje prirodnosti bivanja uz ognjište i kuću, nešto što temeljno zapravo sužava izbor mnogih žena, uostalom u političkom smislu da žene, to vidimo i na sastavu Hrvatskog sabora i vlade i uopće na mjestima gdje se donose odluke, tamo ih nema. Očekivala bih da će ta tradicionalna raspodjela uloga biti malo ipak rahlija i šarolikija. Čini mi se da je utjecaj Katoličke crkve dosta pridonio tome da smo se vratili jedno stoljeće unazad, tako da je zapravo meni prilično poražavajuće to da danas bijemo neke bitke za koje smo mislili da smo ih završile. Tako da rekla bih da u Hrvatskoj danas trebamo raditi jako puno da bismo dosegnuli neke standarde koje smo već imali i koji su zapravo iskliznuli negdje i sad se ponovo za njih moramo boriti.